Prema podacima Eurostata, Hrvatska je prva zemlja u EU po količini dostupne pitke vode po glavi stanovnika. Čak 95% Hrvata ima vodu iz pipe. Što se tiče situacije s pitkom vodom u Hrvatskoj, ona je vrlo dobra ili odlična. Dakle, mi imamo na godišnjoj razini dostupnih negdje preko 9 milijardi kubika pitke vode. Za javnu vodoopskrbu se troši oko 460 milijuna godišnje. Više od 87% stanovništva koristi vodu iz slavine. Iako je Hrvatska u vrlo dobroj poziciji, i dalje gubi puno vode. Dakle, na godišnjoj razini gubimo oko 50% vode u sustavima javne vodoopskrbe. Razlozi su više sežni, ponajprije zbog toga što su nam sustavi dosta stari, dakle to su cijevi koji su stari 50-60 i više godina. Hrvatske vode zajedno s resornim ministarstvom rade na obnovi sustava javne vodoopskrbe. Zagovaraju i štednju vode u kućanstvima da bi se smanjili vodni gubici. Zato smo pitali sugrađane štede li oni vodu i na koji način. Piješ li vodu iz slavine ili kupuješ u boci? Špine. Iz slavine. Pijem iz slavine. Iako nije baš dobro, pijem iz slavine. Smatrate li da je bitno štedjeti vodu, u kojim situacijama i zašto? Apsolutno je bitno štedjeti vodu, to je jedan prirodni resurs koji apsolutno nestaje. Mislim da i danas ljudi trebaju štedjeti vodu, jer sve manje vode koja je pitka, koja je zdrava i koju možemo koristiti za život. Treba štediti što više, bez obzira na to da je svugdje, jer kad tad će nestati. Mi to plaćamo više, ali zapravo jel se ta voda previše onda zagađuje pa da se ne može opet iskorištavati ili se ona zapravo vraća opet u naš sustav čista. Ostavljate li vodu da teče dok ju aktivno ne koristite, naprimjer kad perete zube? Ni govora, se svako malo i zatvorim. Pa evo ne znam, perem zube, zatvorim vodu dok se umivam. Ne, znači želim to na minimum smanjiti jer želim stvarno štediti vodu. Ne, to je najvažnija ušteda dok se peru zubi, dok se pere suđe, da se ne ostavlja slavina otvorena. Naši sugrađani svjesno štede vodu jer su zabrinuti da bi je jednog dana moglo nestati. Iako smo saznali da vode ima i da je u budućnosti ne bi trebalo nestati, koliko nam je dostupna ovisi i o geografskom području, kaže hidrogeolog Andrej Stroj. Različita područja su različita, ovaj kontinentalni dio je možda malo ima manje problema sa vodom nego krški dio. U kontinentalnom se dijelu voda crpi izradom zdenaca. Ostatak države pripada krškom području u kojem je teže crpiti vodu zbog brzih podzemnih tokova. Dakle, ti krški vodonosnici, oni se stvaraju u stjenama koje su topive u vodi i unutar njih se razvijaju s vremenom spletovi propusnih krških kanala, znači ono što mi vidimo su špilje, to su ovi najveći koji su dostupni ljudima za ulaz. U Dalmaciji treba više paziti na izvore jer se mogu lakše zagaditi zbog brzine toka. U kontinentalnom dijelu tok je sporiji pa je voda čišća i lakše ju je crpiti. Hrvatske vode provode razne edukacije i seminare diljem zemlje s ciljem približavanja važnosti vode građanima. Izuzetno smo ponosni na naš program Mali čuvari prirode i vode. Dakle, to je edukacija koju vršimo u suradnji sa vrtićima i školama gdje educiramo djecu kako i na koji način se treba čuvati voda. Malim postupcima u svojoj svakodnevnici možemo štedjeti vodu. Time svjesno brinemo o blagu koje rijetko koja zemlja ima kao što je ima Hrvatska. Zato nemojte pustiti vodu da teče sljedeći put dok perete zube. Svaki prvi korak je važan.